Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Pad broja novo oboljelih od koronavirusa za posljedicu ima i sve manji pritisak na bolnički sustav. Osjetno je to sada i u Brodskoj bolnici dr. Josip Benčević, koja polako ulazi u redoviti ritam obavljanja svojih djelatnosti. COVID pozitivni pacijenti sada su smješteni u jednoj zgradi na odjelu infektologije, a prostorno i u kadrovskom smislu reduciraju se kapaciteti koji su korišteni tijekom trajanja trećeg vala pandemije. Nakon potpune zabrane posjeta koja je trajala od ožujka prošle godine, od kraja prošloga tjedna na snazi je protokol za posjete bolesnicima. To znači da su posjete dozvoljene, no uz posebne uvjete. Jedna posjeta dnevno, da posjeta ne bude duža od 15 minuta, jedna posjeta u sobi u jednom trenu, s tim da posjete dakle, na ulazu u bolnicu moraju pokazati dakle, da su epidemiološke pravila ispoštovana, dakle, bilo u tom smislu da su cijepljeni, da su prebolili ili da imaju bris. Najave se na ulazu u bolnicu, dobiju dakle, iskaznicu da su posjeta dakle, i na taj način mogu ostvariti posjetu. Ja znam da je to malo reduciranije u odnosu na ono što je bilo, ali opet rekao bih u svjetlu ovog što se zbiva oko nas jedan veliki pomak prema naprijed. Odavanjem počasti poginulim hrvatskim braniteljima, svetom misom u župnoj crkvi i svečanom sjednicom općinskog vijeća, općina Okučani jučer je proslavila svoj dan i blagdan zaštitnika Svetoga Vida. 26 godina nakon oslobođenja u vojnoj operaciji Bljesak u Okučanima danas sasvim drugačija slika. Napredak je vidljiv, ima i mladih, ali kažu Okučanci, nedostaje radnih mjesta. Puno je ljudi iselilo iz Okučana, ali ipak ima nas koji smo ostali, koji radimo, koji smo tu i koji smo zadovoljni prilično sa ovim životom i tako. Problemi su isti oni koji su i u većini slavonskih dijelova, jel? Znači nezaposlenost, odnosno teška zaposljivost i sve drugo je okej. Pa kako se ko snađe, tako jednostavno da. Ja sam umirovljenik i šta ja znam. Zadovoljni sa... Pa mirovnom nisam zadovoljna. A sa evo, uređenošću naselja, posla? Pa dobro, nije loše. Danas ne možemo se lagati i govoriti nešto što možda nije točno, a slobodno možemo reći da mi više nemamo koga zadržavati, nego moramo vraćati ljude nazad na naša područja. Sada više nisu u pitanju sredstva, u pitanju su kako ljudima dati ono što je možda najpotrebnije. Jedan moj prijatelj je rekao, kada se smanji 300 kuna dječje vrtić sa 600 na 300 za roditelje, mi im plaćamo mjesečnu ratu struje. I to je zaista tako, vjerovali ili ne. Mi ćemo se truditi daj da radimo u tom smjeru. Udruga Zdrav život iz Slavonskog Broda provodi projekt Zajedno srcem iz druge faze programa Zaželi. Zaposleno je 20 žena koje skrbe o 120 korisnika, a projekt je u potpunosti financiran iz Europskog socijalnog fonda i to u iznosu od 1.856.000 kuna. Projekt je krenuo početkom godine, a traje 15 mjeseci. Koristi od ovoga projekta su više struke i za same zaposlenice kao i korisnike. Ovaj projekt je izuzetnog, osim što je socijalnog karaktera, on je vrlo human, edukativan. Možemo reći da su te naše djelatnice i prijateljice našim krajnjim korisnicima, ponekad i medicinske sestre i dostavljačice, pomoć u kući, pomoć u njihovim osnovnim životnim potrebama i zapravo ponekad prozor u svijet. Naše su djelatnice sve mahom bile dugotrajno nezaposlene ili teže zapošljiva skupina. Rukometna akademija Dejan Krtolica i Akademski klub rukometa na pijesku Zagreb organizirali su na Poluju prvi od 5 turnira rukometa na pijesku koji će se ovoga ljeta odigrati u cijeloj Hrvatskoj. Ovaj sport polako doživljava svoju ekspanziju i sve je popularniji u ljetnim mjesecima. Pravila su drugačija nego u dvoranskom rukometu, dok je i bodovanje golova također posebno. Tako su na Poluju na dva terena na kojima se igralo nastupile 24 ekipe od predkadeta pa sve do seniora u muškoj i ženskoj konkurenciji. Uz domaće rukometnu akademiju Dejan Krtolica i ženski rukometni klub Brod još su nastupile ekipe iz Zagreba, Osijeka, Novske, Iloka, Tenje, Donjih Andrijevaca i Nove Gradiške. Sljedeći turnir rukometa na pljesku održat će se u Zadru, dok nakon toga slijede Zagreb Ploče i na kraju Pula,
Pula, u kojoj je završala ovogodišnja sezona u ovom sportu, rezultati su najmanje važni, već je ovo bio pravi festival i promocija rukometa na pijesku u Slavonskom Brodu. Ovo je tek početak sezone, da se razumijemo. Mi smo krenuli sa sezonom pijeska još prije jedno 4-5 dana kad nam je Sava to dozvolila. A evo i uspjeli smo skupiti ovoliko djece na jednom mjestu. Ljudi su željni nekih događanja, utakmica općenito. A sad kad se pokazala prilika da igramo na pijesku, mislim da djeca, pijesak, sunce, treba li šta više. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, vjetar će biti slab, najviša dnevna temperatura zraka od 26 do 30 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja!